po završetku apostolskog pohoda Svetog Oca Mađarskoj i Slovačkoj, u razgovoru s novinarima tijekom leta za Vatikan, Papa Franjo je rekao da Katolička crkva stroga u svome stavu prema pobačaju jer je pobačaj ubojstvo. Pozvao je svećenike da djeluju pastirski, a ne politički kada se suoče s pitanjem tko može pristupiti pričesti. Istaknuo je kako pobačaj okončava ljudski život, a ljudski se život mora poštivati. Progovorio je i o uskraćivanju pričesti političarima koji podržavaju pobačaj, a ta je tema bila aktualna u Sjedinjenim Američkim Državama. Papa je kazao kako je u povijesti crkve bilo problema kad su biskupi djelovali politički, a ne pastirski. Što bi župnik trebao učiniti? Budi pastir, nemoj ići okolo i osuđivati, već budi pastir. No je li on župnik i onih koji su ekskomunicirani? Da, on je župnik i mora biti pastir u Božjem stilu. A Božji stil su bliskost, suosjećanje i nježnost, ustvrdio je Sveti Otac. Osvrnuo se i na prijepore oko pričešćivanja razvedenih i ponovno vjenčanih katolika, koji su uslijedili nakon objavljivanja njegove apostolske pobudnice Amoris Laetitia 2016. godine. Sjećate li se oluje koja je nastala zbog poglavlja Amoris Laetitia o praćenju razdvojenih, razvedenih parova? Hereza, hereza. Bogu hvala, bio je tu kardinal Schönbrunn, veliki teolog koji je razjasnio stvari, kazao je Sveti Otac. Oni su djeca Božja, privremeno su izvan crkve, ali oni su djeca Božja i žele i trebaju našu pastoralnu bliskost. Tada pastiri rade stvari po Božjem duhu, poručio je Papa Franjo. Istaknuo je kako nikada nikog nije odbio pričestiti i dodao kako nije bio svjestan da mu je ikada na pričest došao političar koji podržava pobačaj. Sveti Otac je progovorio i o pitanju braka te ustvrdio kako je riječ o sakramentu kojeg crkva nema ovlasti promijeniti, jer je sakramente ustanovio Bog. Oni su naša braća i sestre, ali brak je brak. Bog je dobar i želi spasenje sviju, ali molim vas, ne tjerajte crkvu da zanječe svoju istinu, zaključio je Sveti Otac. Na povratnom letu iz Slovačke prema Vatikanu, Papa je, kako to uobičava na svojim apostolskim putovanjima, uputio brzojave čelnicima zemalja kroz čije je zračne prostore prolazio, među ostalim i predsjedniku Republike Hrvatske Zoranu Milanoviću. Ulazeći u hrvatski zračni prostor na završetku svog apostolskog putovanja u Budimpeštu i Slovačku, ponovno upućujem svoje pozdrave vašoj ekscelenciji i vašim sugrađanima, te rado na narod zazivam obilje blagoslova svemogućega Boga, poručio je Papa Franjo. Svećenik i bolest, integrativni pristup u svijetlu recentnih kriza. Tema je teološko-pastoralnog seminara za svećenike Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Seminar se održava u dvorani biskupa Antuna Mandića, Središnje nadbiskupijske i fakultetske knjižnice u Đakovu. Zahvalio bih organizatorima teološko-pastoralnog seminara za izbor ove teme koja je itekako aktualna u ovoj pandemiji koju još uvijek nismo pobijedili, s kojom još uvijek imamo problema. Ja ne znam da nam je netko prije 2-3 godine rekao da će na kraju vjera i crkva braniti znanost, a pred koje kakvim drugima mi to ne bismo vjerovali, a danas smo došli upravo u tu situaciju. I ono što bih ja volio da svećenici dobiju i ovdje na ovom teološko-pastoralnom seminaru jednu širinu. Bolest praćena bolom pripada među najteže i najtjeskobnije probleme s kojima se čovjek susreće u životu, jer stavlja na kušu njegov život i zdravlje. Imajući to u vidu, seminaru se pristupilo na interdisciplinarni način. Bolest je nešto što praktično čovjeka prati od samog njegovog početka. Krhkost i ranjenost kojom je izložen u svojoj duševno-tjelesnoj cjelovitosti jednostavno izlaže ga različitim utjecajima, tako da naše tijelo, pa i naša duša, pa i duh često obolijevaju. I zato recimo nije čudno da upravo dva najstarija poziva na svijetu su svećenički i liječnički. I najstariji spisi su teološki spisi i spisi medicinske znanosti i medicinske etike. Neki od izlagača osvrnuli su se na poteškoće koje je sa sobom donijela korona kriza u pogledu odnosa svećenik-bolesnik. Jedan od negativnih učinaka koronavirusa je i taj da ne mogu u bolnici misu služiti u kapelici,
a zaista je to jedno isto nešto važno, ne toliko za pacijente jer oni dok se snađu ne znaju da ima misa, međutim dosta medicinskih sestara i pokoj liječnik i liječnica dolazili su na tu svetu misu koja je bila jednom tjedno u neka doba kako bude zgodno za njih. Smisao samog izlaganja, odnosno predavanja je bio i znači lakši način nošenja, odnosno interpretiranja percepcije zdravlja, a i bolesti, odnosno odnosa prema vlastitom osobnom zdravlju, ali i bolesnim stanjima koje upadamo tijekom života. Svi iz kriznih situacija u koje zapadamo tijekom života izlazimo u principu jači, bolji i sa jednim širim konceptom, odnosno širim pogledom na sebe i na društvo u kojem živimo. U nastavku seminara govorit će se o biblijsko-teološkoj razradi bolesti, te će se obrađivati neka konkretna pitanja povezana s pandemijom i bolestima općenito. Zahvaljujem se profesorici Degme. Riječka prvostolnica katedrala Svetoga Vida 15. rujna proslavila je blagdan svoje suzaštitnice, Gospu žalosnu. Tim povodom svečano euharistijsko slavlje predslavio je riječki nadbiskup monsignor Ivan Devčić. Suslavili su rektor katedrale monsignor Matija Matičić, generalni vikar riječke nadbiskupije velečasni Mario Tomljanović i drugi svećenici riječke nadbiskupije. Govoreći o Marijinim žalostima, nadbiskup je istaknuo kako su te žalosti danas veće. Marija je žalosna zbog svakoga od nas, zbog svake naše nevire, neljudskosti, zbog svakog našeg okretanja glave od onoga u potrebi, zbog naših grijeha. Sve što šteti drugima i nama samima, ranjava Marijino srce i iznova probada Isusovo srce. Ali zapitajmo se, možda i mi danas svojim ponašanjem, svojim životom, svojim riječima i djelima također smo zaslužni za to da njezne boli i dalje traju. Da je ona i dalje upravo zbog toga majka boli, majka koja trpi. Evo, a koja želi se radovati svojoj djeci. Jer koja je Isusova majka, ta je i naša majka. Ona Isusa rodila i rodevši Isusa, našega brata, ona je rodila majke svakoga od nas na jedan duhovan, na jedan poseban način. Svi smo spašeni istom krvlju i mukom našega spasitelja Isusa Krista, a tome svemu je prethodilo onaj Marijin evo me. Ona je prihvatila poziv koji je došao od Boga, iako ga nije razumjela. Učimo od nje, poručuje nadbiskup Devčić. Nakon misnog slavlja vjernici su zajedno s riječkim nadbiskupom i svećenicima obišli oko oltara i sa svojim molitvama i zahvalama sastali pred kipom blažene djevice Marije žalosne. Ovaj kip Gospe žalosne u mramoru je jedinstven po tome što ga je napravio Michelazzi, koji je bio rodom iz Venecije, a svakako, naravno uz ovaj kip i druge umjetnine u katedrali, a svakako da uz to je još važno spomenuti da postoji i bratovština Gospe žalosne, koja je bila aktivna negdje od 17. stoljeća. Nažalost, danas je još nekoliko samo članova te bratovštine, a ona je prije otprilike 200 godina brojala preko 22.000 članova. Svaki Marijin blagdan je prigoda da promislimo naravno o tome kako je Marija živjela i kako nas ona uvijek svojim primjerom poučava, posebno kako biti ponizni, skromni, jednostavni, a nadasve prihvaćati i vršiti volju Božju u našim životima i poslanjima. Molimo da nam Marija svojim zagovorom pomogne nositi naše boli i pouči nas kako pod križem stajati uspravno, pouzdajući se u svemu u Bogu i ljubeći ga iznad svega. Malena Gordana Knego iz Dubrovnika, iako ima samo 7 godina, iza sebe ima brojne životne borbe. Rođena je kao nedonošće u 30. tjednu trudnoće sa svega 1410 grama. 20 dana nakon poroda nastupile su brojne komplikacije i od tada je krenula borba za život. Ima dijagnozu cerebralne paralize 4. stupnja.
Da stvar bude gora, situaciju je otežala smrt njenog oca, pa je kompletnu brigu preuzela majka Magda, kojoj svesrdno pomažu rodbina i prijatelji. Neurorehabilitacija robotikom do sada je uvelika bila od pomoći, jer Goga sada sjedi, sama jede, priča, crta, pjeva, raspoznaje boje. No kako bi se ostvario dodatni napredak, potrebne su i daljne terapije koje iziskuju znatna materijalna sredstva. Goga godišnje provede u poliklinici 32 do 36 tjedna. Svaki tjedan je 7.500 kuna. Iznimno veliki novci, ali kako sam ja obećala njemu, taj dan i zvijezde s neba skinut za nju u čast njemu. I to me vodi. Goga je napunila 7 godina, dali smo odgodu na godinu dana za školu. Do sljedeće godine mi trebamo još prikupiti negdje oko 250.000 kuna. Taj dan kad je njenom ocu pozlilo, Goga je prvi put sažvakala hranu i progutala. Nakon njegove smrti, ona se napustio na Veliki petak 2018. Goga je počela jesti, napredovat, pričat i krenulo je sve kako treba. Gospođa Magda zahvalna je na pomoći koju dobiva od obitelji i svojih prijatelja, ali potrebna je i pomoć svih nas. Goga, unatoč tome što dnevno provede 5 sati u poliklinici na vježbama, po svojim se interesima ne razlikuje od druge djece svoje dobi. Koji svako drugo dijete, evo kako je ona tek otvorila te šakice i počela raditi s njima i crta i škraba, piše, broji crtiće, ima taj Mickey Mouse kojega baš voli i svaki tu plišanu igračku, nije zahtjevno. Te svoje kockice voli slagat, ali evo opet ponavljam, nije zahtjevna, nije ono ja hoću, ja tražim to i to mora biti. Njezin radni dan ujutro počinje prije 5. I meni i njoj. Prije 5, mi u 7 smo već krenuli u polikliniku. U 2 sata dolazimo doma. Što se ona odmori, popodnevni rad se nastavlja doma. Imamo privatnog fizioterapeuta, radnog terapeuta. I cijeli dan bude popunjen. Voli vježbat. To je baš trud od 5 sati dnevno vježbanja. Bude onih dana i kad me moli da se ne radi, da se odmori, da se ne vježba. Ali Bože moj, svakome nam dođe da se ona jedan dan treba i odmoriti. Tako i ona. Koje crtiće voliš gledat? Čim se voliš igrat? Za kockama. A koji ti crtić najdraži? Bebeljak. Ma sad. A voliš li Mickey Mouse gledat? Čuo sam da to voliš. Da. Mickey Mouse u ujutro rano imam. Uvečer idem u gradu. Na kraju je Goga i zapjevala. Vjerujemo kako će vas ova priča potaknuti da učinite dobro djelo kako bi osmijeh na licu ove curice bio sve češći i kako bi sama mogla hodati te svojim najbližim potrčati u zagrljaj, a da vrijeme provedeno na rehabilitaciji bude dio prošlosti.